Pa znači sanacija pomorskog dobra, s obzirom da je općina Rogoznica sa 56 km dugom obalom, najdužom u ovome dijelu županije, pa evo zaista potreba sama kao takva sanacije pojedinih lokacija, svih naših naselja, znači prema moru, Ražanj, Kanica, Zatoglavi, sama Rogoznica i Zečevo. Eto, znači od sanacije postojećih muleva, dohranjivanje što se tiče postojećih plaža sukladno Zakonu o pomorskom dobru. I evo, to je nešto što je zaista prijeko potrebno. Rogoznica je dobila 60.000 eura bespovratnih sredstava od županije i mislim da je to stvarno jedan veliki doprinos za očuvanje ove naše obale.